Slovo o jeziku. Serijal o crnogorskom jeziku. Objašnjenje jezičke norme. Veliki broj kritika novog crnogorskog pravopisa odnosio se na navodnu arhaizaciju jezika, a u prilog toj tvrdnji navođeni su primjeri tipa našijeh, velikijeh. U savremenom crnogorskom jeziku zapravo su potpuno ispravni kraći oblici zamjeničko-pridjevske promjene na ih, im, ima, poput velikih, lijepim, našima. Ti oblici ustaljeni su u upotrebi i imajući to u vidu smatraju se obilježjem savremene crnogorske standardno jezičke norme. Oblici zajedničko-pridjevske promjene u instrumentalu jednine i genitivu, dativu, instrumentalu i lokativu množine, ijeh, ijem, ijema, očuvali su se u određenoj mjeri u pisanom jeziku, naročito u naučnom i beletrističkom stilu, a znatno više u govornom. Zato ni oni nijesu pogrešni i možete ih, ali ne morate upotrebljavati. U savremenoj crnogorskoj standardno jezičkoj normi pravilni su kraći oblici zamjeničko-pridjevske promjene na ih, im, ima. Znači, pravopisno je pravilno govoriti velikih, lijepih, dobrih, vaših, naših, svojih, tuđim, voljenim, lijepim, našima, njihovima i sl. Međutim, nijesu neispravni ni oblici sa ijeh, ijem, ijema, kakvi su velikijeh, lijepijeh, dobrijeh, vašijeh, našijeh, svojijeh, tuđijem, voljenijem, lijepijem, našijemima, njihovijema i sl. Takve riječi pravopisno su dozvoljene i potpuno je pravilno koristiti ih, ali njihova upotreba nije obavezna. Na crnogorskom govornom području krajem 20. vijeka ekavizmi tipa sljedeći, posljednji, naslednik nametani su kao ispravni. U savremenom crnogorskom jeziku takvi oblici nijesu pravopisno dozvoljeni. Pravilni su jedino jekavski oblici tih riječi, na primjer sljedeći, posljednji, nasljednik. Pošto često dolazi do zabune pri upotrebi riječi sljedeći i sledeći, važno je napomenuti da te dvije riječi nijesu sinonimi. Prva ima pridjevsku funkciju i upotrebljava se u sintagmama tipa sljedeće zime. Druga je glagolski prilog sadašnjih glagola slijediti i koristi se u primjerima tipa došao je slijedeći tog čovjeka. Kada se s i j odvajaju suglasnikom l, ne dolazi do jotacije, zato se izgovara i piše sljedeći, a ne šljedeći, posljednji, a ne pošljednji. Po pravopisu crnogorskog jezika izuzetak je imenica šljeme kao tradicionalni naziv. Kako je u crnogorskom jeziku normativan samo jekavski izgovor, nije pravilno koristiti ekavizme. Shodno tome, nije ispravno govoriti sljedeći, posljednji, usled, nasljednik, nasleđe, sledbenik, redosled, ozleda i sl. Ispravni su jedino jekavski oblici tih riječi sljedeći, posljednji, uslijed,
nasljednik, nasljeđe, sljedbenik, redoslijed, ozljeda. Oblici sljedeći i slijedeći nijesu sinonimi, odnosno nemaju isto značenje. Prvi ima pridjevsku funkciju, na primjer, doći ću sljedećeg petka. Drugi je glagolski prilog sadašnji glagola slijediti, na primjer, do Žabljaka smo stigli slijedeći njihov automobil. Kad se između s i j nalazi glas l, nema jotacije, tako se govori i piše sljedeći, a ne šljedeći, nasljednik, a ne našljednik, sljedbenik, a ne šljedbenik, posljednji, a ne pošljednji i tako dalje. Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijet ćete se svakako.